Na svečanosti nazočni su se još jednom prisjetili dana 21. lipnja 1992. godine kada je munjevitom akcijom Hrvatske vojske i policije oslobođeno 108 km četvornog okupiranog područja i svih 7 miljevačkih sela. Točno 30 godina od jedne akcije briljantne koja je trajala jedan dan, ali zalog toga je jedna vrlo dobra priprema, dva i pol mjeseca jedno izviđanje dubinsko unutar Miljevaca. Naši dečki su odradili vrhunski posao i mi smo nakon odluke 19. da krenemo uveče, malo smo morali nešto odgoditi, krenuli smo 20. uveče i 21. u 2-3 sata kako ko, koliko je bilo daleko, ljudi su stigli na odredišta, odnosno u Split, jer takav je bio dogovor. Akcija je bila zamišljena, išlo se iz tri pravca, bilo je oko 20 grupa, svaka grupa je imala svoga vodiča, svaka grupa je znala svoj zadatak. Na Miljevcima je takav teren da se vrlo malo moglo pomoći jedni drugima, znači svak je bio u stvari ovisan o sebi i o svom uspjehu. I četiri pripadnice pješaštva 113. Šibenske brigade aktivno su sudjelovali u ovoj briljantnoj akciji: Željka, Anita, Marija i Marijana. Sudjelovali su i četiri žene, sudjelovalo je puno maloljetnika i puno i starijih ljudi, i najvažnije naglasiti da su to sve snage, pričuvne snage četvrte bojne 113. brigade i treće bojne 142. brigade. U obližnjoj crkvi služena je sveta misa uz koncelebraciju brojnih braća svećenika i biskupa miru monsinjora Ante Ivasa, predvodio je aktualni šibenski biskup monsinjor Tomislav Rogić. Trebalo je tada, pre 30 godina, hrabrosti, trebalo je spremnosti na žrtvu, trebalo je sloge, zajedništva i mjere da se strahote može nadvladati, sažeti sve strepnje i opasnosti, razmišljanje i donesene odluke, te kako se prevladalo nevolje i iskušenja, nemoguće je upariti. Najbolje su to učinili oni koji su iznijeli taj križ u toj dionici naše povijesti. Potom je služena molitva odrešenja greha pred spomenikom za duše poginulih hrvatskih branitelja sa ovog područja. Nakon toga grandiozno novo spomen obilježje svečano je otkrio Antonio Đirić, nečak poginulog hrvatskog viteza, a blagoslov je udjelio šibenski biskup. Brojni načelnici i gradonačelnici susjednih gradova i općina sudjelovali su na svečanosti u Drinovcima. Po jednostavnom domovinskom ratu nismo znali za županije, nismo znali za nikakve administrativne granice, bili smo svi hrvatski vojnici. I zato drago mi je što ovdje moji puno prijatelja, rodbine, danas obilježava zaista jednu od najvrijednijih obljetnica iz Domovinskog rata, poglavito na ovome području, jednu od prvih napadnih akcija, i zato jednostavno svi danas moramo biti jedno. Ovo je prva prava vojno-redarstvena, ali više vojna akcija Hrvatske vojske u kojem je oslobođen dio hrvatskog teritorija. Tako da evo, ova županija stvarno opravdava ovaj mač na svom grbu i pokazujemo da smo, eto, nazočni na početku kratkih pozdravnih govora pozdravio čelni čovjek udruge veterana 142. drniške brigade umrli pukovnik Draga Radeljak, čestitavši Miljevčanima na doprinosu u obrani domovine, a posebno na briljanto izvedenoj akciji prije 30 desetljeća. U ime Miljevačkog sabora nazočnima se obratio Ivan Malenica, ministar pravosuđa i uprave Vlade Republike Hrvatske. Naglasio je kako je ova akcija podigla moral hrvatskim braniteljima i cjelokupno hrvatskom narodu u tim teškim vremenima, te dodao kako je trebalo imati hrabrosti za ovaj veliki pothvat. Često prekida pljeskom nazočnih okupljenja na koncu pozdravi ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved, poručujući mladima da dođu pred spomenik i neka vide koliko je skupo plaćena sloboda, neka znaju da su ovdje živjeli junaci koji su nesebično položili živote za našu slobodu. To je poruka koju i danas 30 godina nakon briljantne akcije oslobađanja Miljevaca upućujemo poglavito našim mladima, da budu svjesni te činjenice, da se sloboda ne relativizira, da je sloboda skupo plaćena i da ju moramo čuvati. Hrvatski branitelji su najsnažniji kamen temeljac samostalne i suverene Republike Hrvatske. I zato sve moramo činiti kako bi hrvatski branitelji u društvu bili prepoznati kao netko koji je na poseban način zadužio svoj narod. Hrvatski branitelji su i danas ovdje s nama prisutni. Raduje me spoznaja
da smo u proteklih 6 godina učinili ogromne napore upravo u svjetlu da u hrvatskom društvu uspostavimo ozračje gdje su hrvatski branitelji poštovani i vrednovani na način kako oni to zaslužuju. Na tome moramo i nadalje raditi. Nažalost, u ovoj akciji 6 je hrvatskih branitelja položilo svoje živote na oltar domovine, a 2 su teže ranjena. Cijenjene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, obitelji poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih vitezova, lijep pozdrav, poštovanje. Mi smo u 264. emisiji na prvoj crti obrane jedine domovine Hrvatske. Večeras ćemo pričati o jednoj velebnoj akciji, jednoj operaciji koja je digla moral hrvatske vojske, akcija operacija Miljevci, kao god hoćete, samo u društvu je živi sudionik, on je umirovljeni stožerni narednik Ante Kulušić, 142. drniška brigada. Ante, dobroće poštovanje, hvala na dolasku u studio, a i jasno i čestitke za 30. obljetnicu operacije koja je zaista podigla u tim trenucima moral hrvatskog čovjeka. Hvala vama, gospodine Vrbatović, u vašoj televiziji što pratite nas, branitelje, kroz cijelo razdoblje. Eto, sad se približava i 10. obljetnica. Ujedno, ja nisam umirovljeni, ja i dalje danas radim. Ja sam na raspolaganju u Hrvatskoj državi i dalje kao pričuvni dočasnik. Moje raspored je jug Hrvatske. Znači, ujedno bi zahvalio i nedavno jednoj popraćenoj od muzeja gospodinu Gabrilu i ostalim sudionicima koji su nam dali eto u jednom većem gradu da se izloži, da poprati medijski, izloži akcija Miljevci. Sve ukupno smo se našli tu, iznijeli smo svoja neka događanja, viđenja, kako bi to trebalo i taj sam muzej i sve u budućnosti izgledat. Poslije toga smo se podružili mi branitelji, gospodin Nadzor uz jedan domjenak, tako da manje više svi smo na jedan način zadovoljni što ovo ide nekim tokom. A sama emisija praćena od vas, to ne radi trenutno u državi niko i zato vam hvala. Ujedno i vi ste naš gor domaći Drnišanin, tako da to ima i opet svoju neku draž i osjećaj neke pripadnosti samom obilježavanju obljetnica koje su vrlo bitne za našu povijest i za mladost koja možda i neke stvari ne zna u detalje, da oni osjete šta smo u biti mi radili stvaranjem Hrvatske države, jer i mi smo tada bili mladi sa nekih 20 godina. Nije bilo jednostavno se izložiti, spremni smo bili dati svoj život za Hrvatsku domovinu i to je ono najvrijednije. I pozdravljam sve branitelje i želim im da im Bog da mira i zdravlja i da što duže požive i da uživaju u našoj Hrvatskoj. Da, bravo Ante, gotovo pa ste sve rekli, sve potpisujem. Hvala vam na lijepim biranim riječima, evo za moj rad, za moju malenkost i za ono što Televizija 1 radi i radit će, vjerujem, u budućnosti. Ja bih sad na početku odmah iskoristio prigodu da pozdravim jednog čovjeka, on je to zaslužio, to je zapovjednik ove velebne operacije, naš Kruno Mazalin, umrljeni pukovnik koji zbog zdravstvenih problema nije već raz s nama u studiju, ali bit će vremena za našeg Kruna, neka mu Bog da zdravlja, mi idemo dalje. Evo, vi ste već dijelom odgovorili na moje pitanje, ajmo povezati ova dva događaja. Najprije bilo otvaranje spomenika 30. obljetnica na Miljevcima, spomenik predivan misa i za toga izložba u Splitu. Jedna lijepa priča u Miljevcima, u nekoliko dana vi ste to sve obilježili, igrao se nogomet, pjevala se ojkalica, zaista je dostojanstveno bilo. Znači, mi to radimo već 30 godina. Znači, na taj dan ja osobno ne radim. Znači, to je za nas praznik i za sve sudionike, i za Miljevački kraj, i Drniški kraj, općenito, ali i za cijelu Hrvatsku. Jer ako vratimo malo nazad, ne nazad, 30 godina nazad, znamo da ta akcija Miljevci je bila prekretnica Domovinskog rata. Znači, mi smo dužni, mi branitelji, mi osobno zahvaliti najprije onima koji su dali živote. To je nemjerljivo i to nema težine, nema onoga što čovjek može dati više od života. Mi ostali smo dali svoj udio, svoj obol u tome svemu, jer svaki od nas je se odazva obrani domovine, znači to nam je bila dužnost. U tom periodu, onaj ko nije smatra da ne treba sudjelovati u Domovinskom ratu, ja smatram da, ne znam kako bi to nazvao, ali po meni je to bila dužnost. Jednostavno, kad ti neko dovede u situaciju da hoće okupirati tvoju kuću,
tvoje groblje, tvoju crkvu, hoće ti uništiti tvoje korijene. Ti kao čovjek se moraš odupriti. Moraš jednostavno se, mi nismo napadali, mi smo došli u situaciju da se mi moramo braniti. A kad braniš svoje, taj osjećaj je totalno drugačiji. Znači, mi nismo ti ljudi koji su išli osvajati neke teritorije ili nešto. Jednostavno, naša Hrvatska je naša Hrvatska i nećemo je dijeliti s nikim. I oni svi koji žele dobro Hrvatskoj, žele živjeti u Hrvatskoj, su dobro došli. Oni koji ne žele, otvoren je put, tako neka biraju. Tako da i mi smo izabrali svoj put. Taj put je bio težak. Puno je se prolilo krvi, puno je ljudi ranjeno, puno je ljudi nastradalo, puno je zdravlja izgubljeno, ali nije uzalo. Na 30 godina mi ovo obilježavamo, znači svaku godinu. I ovo sad što je napravljeno, ovo velebno izdanje, pa možda, ne znam da li u Hrvatskoj ima neko ovakav tip spomenika, tip zahvale braniteljima koji su dali ono najbitnije, to je život. Ante, dolazite vi iz tog kraja, 7 miljevačkih sela, čisto etničko, 100% teritorij hrvatskog čovjeka. Vi ste, ako se ne varam, iz Kaučine. Kaučine, da. Da, kako je bilo stanje u drniškom kraju, što se događalo uoči same agresije? Znamo da Srbima i pravoslavcima, tim agresorima, nije baš dobro legao dolazak HDZ-a, doktora Franje Tuđmana na čelo države, jer on je odmah rekao Hrvatska će biti po mjeri hrvatskog čovjeka, i ono što ste vi rekli, tko želi živjeti dobro došao, tko ne želi, riješimo to na drugi način. Pa mi tih 90. godina smo se svi opredijelili, 94% Hrvatske se opredijelilo za samostalnu Hrvatsku. Znači, tu nije više bilo dvojbe da li mi nešto hoćemo ili nećemo. Jednostavno je takva odluka. Znači, narod je to htio. Svi ti, znači, stanovnici koji su živjeli tu, i Srbi i svi ostali, su tada bili dobrodošli. Međutim, šta je se dogodilo? Oni nisu želili Hrvatsku. Sve što je podsjećalo na Hrvatsku, u njima je stvaralo neku mržnju, neki otpor, koji je na kraju rezultira da su oni agresijom prema nama tili uzeti ono što je naše. Znači, mi nismo ništa poticali šta bi njih iritiralo. Znači, slobodno su mogli živjeti, narod je izabra, ali oni to nisu željeli. Znači, ja sam u srednju školu išao u Drniš, završio sam u Drnišu srednju školu, sa mnom su išli domaći Srbi, svi su oni na kraju završili u četnicima. Mislim, to vam govori sve. Znači, nisu oni željeli Hrvatsku ni blizu. Znači, šta je se događalo? Da su oni ujutro bili u Drnišu, popodne su bili na barikadama, kad je to već krenulo, uzelo maha. I šta je ostalo nama? Nama kao domicilno stanovništvu, kao hrvatskom narodu, da izborimo svoju državu, da izborimo, znači, svjesni smo bili da to neće proći bez agresije, bez rata. I mi tu domaći, taj cijeli drniški kraj, i vi ste, gospodine Vrbatović, odozgar, je osjeća tu Hrvatsku kroz povijest. Kroz povijest kao svoje nešto, nešto što smo mi željeli u krajnosti, i krvavo smo to platili. Ja bih samo pročitao jedan citat, ako može da... Može. Da dočaram šta to sve znači. Ovako ide. Ovo je naše vrijeme. Oni prije nas tkali su u onom vremenu svoje ljudstvo, nitrine vjere i domoljublja. I tako nam utrli put i ostavili zavjet da to činimo kako bi opstala loza naša. Zato slobodno ukliknemo. Neka traje loza naša. Neka traje sve dobro u zavičaju našem, a posebno ti i tvoje potomstvo. Jer to je najveći blagoslov kući didovoj, a iz kuće didove, ako dobro osluškuješ, još uvijek čuješ molitvu, razgovor ugodni, ljudikanje, pjesma. I zato nam valja navraćati na ognjišta naša, osvrtati i ispunjati želje miljevačke crvenice koja čezne za našim nogama i burom koja žudi da se poigra s našom kosom i kosom djece naše. Kad se umorimo od ove maglovite civilizacije, duša će nam jedino moći naći sklonište u ognjištima našim i na obalama rijeka naših. Zato ne pijemo iz čaša nove civilizacije, koja je nalik sprovodnoj povorci, nego crpimo vodu iz bunara naših, premazujući zidove njihovim spremnika kvasinom domaćom,
kako se u njima ne bi nastanili nepoljudni stanovnici. Ovako, ovdje na Miljevcima, gdje su svitanja drugačija, dođimo i zapalimo svijeće na grobove pradjedova i prabaka naših, nazdravimo svojim najdražima i podijelimo radost sa svima. Ja mislim da se ovo može odnositi ne samo na Miljevce, nego na cijelu našu Zagoru, od Dubrovnika, pa možda i Hercegovina, Lika. Ja mislim da svi ljudi mogu naći sebe u ovome. Da. Evo, jednom lijepom uvodnom pričom, besedom sve započeli ovu emisiju. Ajmo mi, Ante, da na vrijeme ne pobjegne. Rekli smo što se događa na početku. Većina policajaca tada je, ako se ne varam, odbila hrvatski stijeg, odbila je na svojim kapama u Drniškoj postaji našu šahovnicu, željelo je svoju zvijezdu i svoju zastavu. Oni su gotovo svi bacili oružje ili ga bolje reći uzeli sa sobom i otišli su kod samozvanog šerifa Mire Matića. Kako je bila vaša tada reakcija? Pa naša reakcija tada, s obzirom da oni jednostavno sve što je podsjećalo na Hrvatsku, to je njima bilo nezamislivo. Znači oni nisu željeli niti šahovnicu, ni ime Hrvatsko. Oni su se opredijelili, uzeli su to na oružanje, ošli su na stranu koju su mislili da će okupirati Hrvatsku, koja je tada za njih bila jedin njihovo. Oni su mislili da je to njihovo, da je cijela Hrvatska, i oni su bili dominantni u toj Jugoslaviji, su oni težili da oni budu iznad svega. Znači, nama je ostalo da stvorimo, u krvlju stvorimo Hrvatsku državu i da se odupremo tome. I sve ostalo što je se događalo, i sama agresija na Drniš, i pad Drniša, i izbjeglištvo, to nisu bile male stvari za naše domaće stanovništvo. Znači, vrlo mali broj je ljudi ostao, oni su bili zlostavljani, ubijani. Mislim, to je bilo nezamislivo. I u svakom domoljubu se rodila ta posebna želja da vrati što svoje, da oslobodi što, da ti korijeni naši ostanu naši, i to smo mi napravili. Kad ste se vi, Ante, uključili u Domovinski rat? Ovako, mi smo, znači, kako je to teklo, to su bile i straže i civilne zaštite, znači to je već 91. Moj brat je isto, nas dvojica smo oba sudionici Domovinskog rata, on je još prije mene se uključio, znači u ljeto, u zbor Narodne garde, ja sam isto 91. Formiranje 142. brigade smo svi bili tu, i onda cijeli tijek se zna kako je dalje 142. brigada imala, i sama akcija Miljevci i sve ostalo, držanje linije i obrana. Da. Jedno posebno izdvojeno pitanje. Pričamo o odlasku na bojištima, uzimanju oružja. Nažalost, gotovo 16.000 samo u Hrvatskoj i preko 8.000 u Hercegovini. Nije se naših domoljuba vratilo svojim kućama. Zauvijek su položili svoje živote na oltar domovine. Poseban teret, Ante, imale su naše supruge, naše majke, naši očevi. Možemo se staviti u kontekst tog vremena i zamisliti kako je njima bilo čekati vijesti sa bojišta. Nažalost, oni su bile zaista stravične na početku. Pa ovako, znači, naši roditelji, recimo moja mate i svi, su imali jedan posebnu brigu, posebni teret. Mi smo ipak bili na terenu i bili smo koncentrirani, a oni su imali tu strepnju, taj dio koji je teško opisati, pogotovo kad ne znate, neizvjesnost je, rat je, neko ode, nije bilo mobitela da se može javiti, nije. Znalo se po 10-15 dana da uopće ne znaš di je ko, di boravi, je li se šta dogodilo, nije li. A to isto su proživljavali, ljudi su ostavili ženu, djecu, otišli su u rat, i pitanje je da li ćeš se vratiti, kako će u krajnosti sve biti to, hoće li uspiti cila. Mi nama nisu bili skloni ni vanjski okruženje, mi smo bili izolirani što se tiče nabave oružja, opreme, znači snalazila se država kako je mogla i kako su uspjeli ti naši ljudi izvana sve to organizirati, pomoć koliko se mogla, ali smo bili u nezgodnoj situaciji. Da, uoči same pripreme ove operacije, jedna mala, ali poslije će se dokazati krucijalno važna,
mala akcija, ali kažem, od velikih razmjera bila je zauzimanje Noskalika. Pa sama operacija na Noskaliku je bila nama odskočna daska. Znači, mi smo sa tom operacijom sebi dobili na prostoru i na jednome lakšom pristupu Miljevcima, zato što dva kanjona su vrlo nezgodna u vojnom ratovanju, jer vi morate primostiti ta dva kanjona i vrlo teško je komunicirati što se tiče dopreme, saniteta, logistike, jer vi kad priđete kanjon, vi ste više tu, nema povratka, znači, ili ste uspjeli ili niste uspjeli. A da bi to sve izveli, morate imati ljude, ko što danas imamo u nogometu, imate trenera, ali bez igrača ne možete dobiti utakmicu. Nije obratno. Tako je, jer šta je se nama desilo? Mi smo imali vrhunske zapovjednike i te odluke zapovjednika su bile vrlo teške. Znači, u tim uvjetima, to je 92. godina, mi nemamo raspoloživo topništvo, nemamo mi helikoptere, mi nemamo specijalne jedinice koje će izvesti neki desant. To su ljudi koji su dojuče imali svoje obične poslove, živjeli neki normalan život, danas su postali ratnici. Znači, vi ste preko noći postali, branili ste svoje, ali taj osjećaj branjenja domovine i kad ste spremni dati život za domovinu, to je nešto iznad. Znači, nema tog specijalca i nema te obuke koja vas može motivirati više nego sam taj čin obrane svoga, znači ono što je tvoje. I taj cijeli proces koji smo mi imali je bio ogroman. Znači, mi smo 100 godina u jednom narodu se probudi taj nacionalni ponos i mi smo taj nacionalni ponos iskoristili. Da, ajmo sad u posljednjih 10 minuta emisije konkretno nekakve detalje, stvari o kojima se ne zna, a vi znate, vi ste je doživjeli. Akcija, operacija je trajala, izvedena, zamišljena u tri smjera, ako se ne varam, preko kanjona i Čikole, i Krke, i Noskalika. Išlo se u 8 skupina, u 26 podgrupa od 8 do 10 ljudi, 4 sanitetska vozila su dobro zamišljena, međutim, teško ih je bilo prebaciti preko tih kanjona. Jednu od tih grupa bili ste vi ste bili izvidnik. Ovako, znači, prije same akcije mi smo bili, znači, jedna grupa ljudi je boravila u njihovom dijelu toga okupiranog dijela, znači, iza njihove prve linije 20 i nešto dana. Ja sam sa 7 ljudi bio 3 dana prije operacije. Znači, naša uloga je bila da mi uđemo, znači, ali da bi vi došli, vi morate proći njihovu prvu liniju i snimiti teren, šta se događa iza, di se oni nalaze, kolike su grupe i da vas oni ne primijete. Jedna situacija, tada tu u selu u Kaočinama je ostalo samo troje civila, teta mi, tetak i još jedna varodica. Znači, u momentu kad smo nas četiri, trojica su ostali tamo gdje smo se mi stacionirali, u jednoj šumi, i mi smo došli do njih i u tom momentu se dogodilo da smo ušli u kuću. Ja ovoj teti zove, ona misle da je četnik, ono, bili smo maskirani, nije nas odmah poznala. Tetak je bio u invalid, u krevetu. Ja sam mu kad pomogao da se podigne, malo tu poredija i on kaže, bište, sinoć su bili ovdje. Znači, oni su obilazili redovito njih. I šta smo mi? Mi smo tamo izlazili jedno 200 metara dalje, njih je bilo dva kamiona. I sad je bilo tu, ako nas primijete, pobiće njih. Znači, mi smo morali biti toliko neprimjetni da to sve odradimo, da bi se sa tim informacijama vratili i te informacije dali zapovjedništvu, koje je bilo toliko spremno da samo krene u tu akciju u tim uvjetima, to je nešto, i virovali su nama ovim koji smo, znači, donosili informacije što se događa. Možemo li, Ante, i dočarati običnog čovjeku, gledatelju ove emisije, što znači izvidnik, ulazak u neprijateljski prostor, jedna greška i nemate? Znate šta, svi vojnici, svi ljudi koji su prošli domovinski rat, znači, znaju šta je uloga izvidnika. Znači, vi morate ući u neprijateljski teren što dublje, prikup što više informacija, a da vas oni ne vide. A šta se događa, to je nezamislivo da vam kažem, šta bi se dogodilo ako vas otkriju. Znači, ili ćete biti likvidirani, ili će vas zarobiti, pa šta slijedi, to je ono šta su svi naši ljudi prošli u Kninu, to je torture i pitanje da li ćete izaživiti. I znači, da bi vi
napravili jednog izvidnika. To rade vojske po 2-3 godine. Mi smo postali preko noći. Znači, mi smo preko noći postali ono što zemlje ulažu godinama. I nemate vi tu helikoptere ili neku tehniku koja će vas izbaziti. Znači, morate proći kroz njihovu liniju i vratiti se kroz njihovu liniju. I opet, kad je krenula akcija, uvesti ljude da vas oni ne vide. Kako je tekla komunikacija, Ante, 26 manjih grupica po 10 ljudi? Znate, mi smo imali dogovorene... Kodni naziv je bio Split. Da, dogovorene točke. Znači, kad si došao na tu točku, mora si potvrditi da si ti stiganata. Ja sam, recimo, grupu koju sam dobio za voditi, imali smo najistureniju točku prema Drnišu. Možda najneugodnija i najzahtjevnija točka. Jer sve što je se povlačilo je išlo prema nama. Prvi njihov napad je, mi smo taj napad riješili na način da smo zaustavili, oni smo transporteri, znači oni su tu odmah prekinuti. I ujutro smo imali, kako su oni bili povezani linijom telefona, znači mi smo taj telefon prikrili žicu u dogovoreno vrijeme kad je krenula akcija. Znači mi smo, pošto sam već ima pripremljen teren, vrlo brzo, mada je to kanjon nezgodan, morate poniti svoju opremu, znači osobno naoružanje i protuoklop. Znači mi nismo imali tamo neku tehniku kojom ste se vi mogli brali. Znači sva ta tehnika je bila ono što ste mogli poniti sa sobom. Znači koliko je vojnik jedan može poniti, to je to. Ako ste to krivo istrošili, nema vas nigdje. Ante, njihov je garnizon i glavna komunikacija je bila, ako se ne varam, u Trbovunju. Da. Vi ste to neutralizirali, osjekli ste ih od njihovih postrojbi, njihovih, kako oni kažu, jedinica. E sad, što se dalje događa na terenu? Znači, mi smo zaustavili taj prvi njihov napad, grupa kojoj sam ja bio. I nakon toga smo, znači, morali smo se malo pomaknuti, jer ta točka je već postala opasna za djelovanje njihovog topništa. Morali smo se pomakli jedno par sto metara niže. I sad u selu Lajići nismo bili sigurni da li neko od ovih šta se povlače dolazi tu. Naš četiri smo malo iskontrolirali to, vidjeli da nema nikoga i onda smo formirali tu liniju. Sve ostale grupe su djelovale u onome dijelu gdje su one imale i zadatak. Znači, još uvijek je bilo otpora. To je se, ono, slušalo je se pucanje u Drinovcima, u Ključu. I na kraju to je vrlo brzo neutralizirano, tako da smo mi u toku toga dana već riješili taj cijeli plato što je vojno. Po nekim vojnim strategijama, kad imate dvije rijeke, naše brojčano bilo manje nego njih. Znači, nas jedan na jedan, a vojno gledano trebalo je biti bar 5-8 na jedan. A nas je bilo manje nego njih. I uspjeli smo to sve riješiti. Da, a sad slijedi ono još teže, poput Masanice i slično, slijedi čuvanje toga osvojeno, to je 108 km četvorni, to je ogroman prostor. Vi formirate crtu obrane, ako se ne varam, Čikola, Vlajići, Širitovci, Karalić, Bogatić, treba to sve sačuvati. Znači, tada je išla jedna rezolucija koja po nama nije bila nikako prihvatljiva, pogotovo jer smo mi izgubili tu 8 ljudi u samoj akciji, ono 6 i 2 su ranjena. Znači, bilo je, pa po rezoluciji je bilo dogovoreno da tu bude kratko naoružanje, tako i bilo policija, ali smo mi domaći sa jednom satnijom ostali u civilu. U civilu sa oružje to bilo, imali smo tu i svoju minobacače, ovo sve što smo tribali. Znači, mi nismo mogli dozvoliti sami sebi da taj teren ponovo izgubimo. I to je čak držanje tog terena iza možda, ja sam bio zapovjednik voda, nije bilo ugodno, jer iz dana u dan niste znali šta se događa, da li će oni onaj krenuti, jer je to ravnica, nezgodno je zaratovati. To su prostori koji vrlo su nezgodni. Znači, nemate vi neke uzvišene neke točke kojima morate kontrolirati. Tako da samo čuvanje je bila jedna isto poprilično teška zahtjevna situacija. Da, rezolucija, točno broj vijeća sigurnosti bio je 762, dakle 762. U razgovoru sa vašim zapovjednikom ili vođom ove operacije, našim Krunom Mazalinom,
često je znao reći i u medijima ovako u neformalnom razgovoru, bilo je čak i nekakvih otpora, da li krenuti, da li ne krenuti, bilo je čak i sugestija, gotovo samo što nije akcija započela, stani pa gdje ćeš, pa izgrinit će ti ljudi, međutim, povratka tu nije bilo. Tko je mogao tad zaustaviti vas 250-260? Nije mogao niko, zato što smo mi živli za taj dan. Jednostavno, tu večer, kad je kretala akcija, vi niste to mogli opisati, šta je to bilo u ljudima, koja je to vladalo zadovoljstvo. Mada se iđe, možete sutra, svi smo bili svjesni da se nećemo svi vratiti nazad. I oni koji su najviše dali, njima najviše dugujemo. Dali su život i Hrvatska država i svi mi općenito se moramo njima pokloniti i zato i taj spomenik, sva obilježja. Znači, ako ništa ne možeš, prikrsti se i reci hvala o tim ljudima jer su oni dali sve. Da. Mi smo dali svoj dio. Ja osobno nisam ranjen, dan danas sam radim, zaposlen sam, doprinosim Hrvatskoj državi i uvijek sam na raspolaganju i tako je jedan veliki broj ljudi. Da, evo nas posljednje 2-3 minute emisije. Već smo pričali kakav je to osjećaj osvajati ono što je tvoje, što je svoje. Što ste, Ante, zatekli u tih 7 miljevačkih sela kad ste ih zauzeli? Znate šta, to je toliko bilo. Kao prvo, oni su ubijali tu civile, zapopali su sela, ubijali su stoku. To je toliki nered. Recimo, boravili su u kući, to je ružno reći, u jednom dijelu su spavali, u drugom su vršili nuždu. To je toliko neredni su bili, to nije lično ni na što. Ali sad kad vratim, mi smo bili za njih jedan ugledni, mi smo čak kad sagledate, nismo bili profesionalci, ali naš pristup svemu je bio profesionalan. Znači, imali smo svoj cilj, svoj smo cilj napravili, vratili smo svoje i branili smo svoje i danas imamo svoju Hrvatsku i hvala Bogu, neka ide svojim tokom i mislim da će sve biti dobro i svaki dan je sve bolje. Da. Moramo reći, nije negativa, nekada se stvaraju neke stvari, puno je više pozitive nego toga, ali ljudi moraju poći od svojih obitelji, jer obitelj je temelj i Hrvatske i društva i nemojte dozvoliti da danas ta mladost mora otići, jer ovdje ima mjesta za sve i ovdje je najbolje. Nekakvi mrzitelji Hrvatske ili kako hoćete, ljudi koji sa još uvijek upitnicima gledaju na naš domovinski rat, na stvaranje naše samostalne države Hrvatske, dan danas stavljaju upitnik i da vas nešto za kraj sad upitam, Ante, je li vridilo? Vridilo je i više. Ja osobno, da nisam sudjelovao u domovinskom ratu, ja to sebi ne bi oprostio. Ne bi iz razloga, jer smo svi tribali, po meni, svi smo tribali dati svoj obol neko na ovaj način, neko na onaj. Ali danas, poslije toga svega, zahvaljujući vama što postoje ove emisije, mi smo dužni ispričati istinu. Istina se većini ljudi ne sviđa. Većina ljudi, ne većina, jedan broj njih, nije tija Hrvatsku državu. Možda danas čak su i na nekim pozicijama kojima nerealno stoje, ali eto, mi smo pomalo, ja kažem da smo i mi branitelji pomalo svoje neaktivnosti njima dozvolili da djeluju kako djeluju. Evo, za kraj, kratko moram vas to upitati, živite u Solinu, vi supruga, blizanac i blizanka, ali kažete mi, kad god mogu, pa u prosjeku 3 puta u tjednu, 3 dana sam u svojim Miljevcima. Ovako, mi smo neki od nas, eto, igrom slučaja, posla ili nečega završili u nekim drugim gradovima. Ja sam u Solinu, ali realno nisam nikada otišao s Miljevaca, niću otići. Ode, znači, u prosjeku svaki vikend igodih priko tjedna i odgajam svoju dicu tako i smatram da eto još koja godina da odradim, da zaradim mirovnu i mislim da ću se vratiti gore. Ne vrlo misli, nego tamo sam stao. Ajmo reći za kraj, ako sam vas dobro shvatio, odete ponekad iz Miljevaca, ali Miljevci i vaša ljubav prema njima nikad ne izlazi iz vas. Ne, mi smo, za nas kažu da smo isto malo posebni, ono, ma cijeli taj drniški kraj, vi ste od Ozgar, to je domoljubni kraj. Ti ljudi su stoljećima živli, zato, pa posljednji
hrvatski kralj Petar Svačić je Smiljevaca. Imamo mi puno ljudi koji su doprinuli puno, evo sad bi reka, spomenija bi Miljevački sabor i ljude koji su doprinuli, evo samo organizaciji spomenika i svega i pokojni Šime Samac. Tako da mi Miljevčani osjećamo te Miljevce na neki način, mada je to škrta zemlja i teško je na njoj opstati, ali opstali smo. Hvala vam puno na gostovanju u emisiji, puno sreće, zdravlja, Bože blagoslov vama, vašoj obitelji, cijelom drniškom, miljevačkom i cijelom hrvatskom kraju, hrvatskom čovjeku. Hvala vam puno. Hvala vama što ste priredili ove emisije i nastavite dalje, imat ćete našu podršku. Evo nas na kraju 264. emisije, pričali smo o operaciji Miljevci, pozdrav domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj, pozdrav pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, pozdrav obiteljima poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih vitezova, uvijek i sve za Hrvatsku, našu jedinu vještu Hrvatsku, nikoma ni za što. Pozdrav vama, dragi hrvatski braniteljima, gdje god bili.